vlakovima. Sve više za voz ljudi. Moćni je vlak. Smeta mi brzi tako ja. Moćni, moćni je vlak. Društvo to baš je bravo. Moćni je vlak. Obilazak građevina. O, stigao si u pravi čas, Brok. Treba mi savjet najboljeg graditelja u gradu. Želim nacrtati sliku vlastite originalne građevine. Može, bit ćemo kompeći za gradnju. Onda, kakvu građevinu želiš nacrtati? Ne znam, i u tome je problem. Htjela sam vidjeti što si sve izgradio, da dobijem neku ideju. O, zvuči kao obilazak. Obožavam obilaske. Ukrcaj se i idemo u obilazak građevina vlakom. Pokret! Prva stanica, meni jedan od omiljenih, Trubin most. Da nacrtam pokretni most, može imati iste lukove kao i na Trubinom mostu. Pokušaj, Liza, ali koristio sam lukove samo da bi držali trube. Stvarno? Da, htio sam sagraditi most koji svira glazbu, pa da bude čuču super ići preko njega. Ha, glazba za moje kotače. Ako napravim pokretni most, prešto bi vatrome dok ideš preko njega. Preko takvog bi mosta stalno vozio. Možemo li sada ići do brdovitih brda? Može. Sviđa mi se kako si gredama riješio prelazak preko provalije, ali zašto nisi koristio beton? Jer beton ne bi dobro pasao uz cvijeće. Wow. Posadio sam ga dovoljno blizu da ga možeš namirisati s mosta, a beton se nije uklapao s bojama. Sagradio si najmirišljaviji most na svijetu. A sada, posljednja stanica u obilasku građevina, farmerska stanica. Baš je super što si Krisu i Maju sagradio silos. Ti si vlak s mnogo talenata, Brok. Stvarno, nisam ti ja netko tko o sebi trubi na sva zvona. Onda ću ja umjesto tebe. Ne drži mi je vodeničko kolo na farmerskoj stanici, ali nemoj to reći pop zvijezdama prašićima. Sad imam dovoljno ideja da mogu početi. Idemo u vožnju! Bok patkice, uživajte, kva kva! Prije nego što ti pokažem crtež, želim da znaš da me današnji obilazak jako inspirirao. O, hvala Liza, i meni je bilo zabavno. Sviđa mi se sve što si sagradio, Brok. Zato sam ovo nacrtala samo za tebe. Htjela sam da ima sve detalje koje voliš u ovom gradu. O, za mene! Ah! Koji fantastičan most. Nacrtala si stabla i cvijeće i ogradu. O, na sve si mislila. Hvala ti.